I za kraj, kako je šala jednog youtubera završila kao svjetska vijest i zašto je pritom uhićen lažni Timote Chalamet, naš Hidana. Dakle, u New Yorku se održalo natjecanje osoba koji nalikuju na mladog slavnog glumca. A kako skup kojeg je pokrenuo youtuber nije bio prijavljen, policija je izašla na teren i uhitila jednog lažnog Chalameta. Za pobjedu je bila važna frizura, crte lica, poznavanje francuskog jer ima francuske korijene, ali i kakve namjere natjecatelji imaju s Kylie Jenner s kojom glumac izlazi. Najbolje ocjene u svim kategorijama imao je 21-godišnji Miles Mitchell. Osvojio je vrijednu nagradu od $50, ali možda je najvrijedniji trenutak bio kada se među gomilom lažnih pojavio i pravi Timote Chalamet.